Bilo se lepi broj dječice, što nam je posebno drago. I evo, nadam se da ćete uživati ono što smo vam danas pripremili. Svakako tu je jedna od najatraktivnijih, da velim tak, programskih aktivnosti zapravo je prezentacija naših novih stanovnika Hrvatske Sahare. Kao što imate prilike, to su ove krasne grabljivice koje će u narednom periodu uveseljavati sve veći broj posjetitelja koje imamo u našem zoološkom vrtu. One, osim što su atraktivne, one znaju raditi i male programe preleta, samo evo još se malo podresiraju, zaista će imat ćemo pravi mali show grabljivice u našem zoološkom vrtu. Družite se tu sa udrugom Sveti Jure koji je zaista lijepi program tradicijskih i srednjovjekovnih igri pripremila za nas. I imat ćemo uz utvrdu tradicionalno sokolarstvo koje je nedavno stavljeno i na UNESCO popis zaštićenih kulturnih dobara. Nastavljamo i sa izložbom Miroa. Cilj nam je da i dalje budemo kulturno i turističko središte naše županije, ali i cijele kontinentalne Hrvatske. Velik broj posjetitelja se najavio i dolazi u proljeće u Đurđevac u organiziranim dolascima, a evo današnje lijepo vrijeme svi iskoristite za druženje i za boravak u Đurđevcu. Hvala!